Pozdrav svima, da došli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jednu logaritamsku jednačinu. Pre nego što počnemo sa rešavanjem logaritamske jednačine, potrebno je da vidimo koji su uslovi našeg zadatka. Glavni uslovi našeg zadatka su da gledamo da ono što se nalazi unutar logaritma kao argument mora uvek da bude strogo veće od nule. Drugim rečima, ovo što se našlo unutar prve zagrade 9 na x minus 1 plus 7 mora uvek da bude veće od 0, drugim rečima 9 na x minus 1 mora da bude veće od minus 7. Ovo 9 na x minus 1 je broj koji je uvek pozitivan, odnosno koji je uvek veći od 0 i samim tim će biti veći i od minus 7. Slično se dobija i u drugom slučaju, dakle u drugom slučaju imamo 3x minus 1 plus 1 mora bude veće od 0 odnosno 3 na x minus 1 mora bude veće od minus 1, a ovo je uvek veće od 0, tako da samim tim će biti veće i od minus 1. Dakle, mi bilo koje x možemo da prihvatimo kao rešenje našeg zadatka, jer imamo situaciju da će uvek sve ovo u ovim zagradama biti veće od 0. Sljedeća stvar koju želimo da uradimo jeste da nam se pojave logaritam za osnovu 2 i sa leve i sa desne strane, pa ćemo onda malo ovu jednačinu da istransformišemo. Za početak ćemo levu stranu samo da prepišemo, a sad želimo ovu dvojku da transformišemo nekako i nju da napišemo da je logaritam za osnovu 2. To možemo napišemo da je logaritam za osnovu 2 broja 2, jer logaritam broja 2 za osnovu 2 je jednak jedinici, pa podignemo na drugi stepen, jer je ovo da kažemo ta dvojka zapravo to što se diže ovde na drugi stepen. I plus logaritam, ovo prepišemo za osnovu 2 od 3 na x minus 1, pa plus 1. To je sada dalje jednako logaritmu za osnovu 2 od 9 na x minus 1 plus 7, da je jednako logaritmu za osnovu 2 od ovo 2 na kvadrat, to može se kvadrat, dobijemo četvorku, plus logaritam za osnovu 2 od 3 na x minus 1 plus 1. Levu stranu nastavljamo da prepisujemo, a desnu stranu ćemo malo da istransformišemo da ovaj zbir logaritama pretvorimo u proizvod njegovih argumenta. Znači to će biti logaritam za osnovu 2 od 4 puta 3x 1 plus 1 i onda sada možemo da izostavimo ove logaritme za osnovu 2 i rešavamo jednačinu Bez njih dakle, imat ćemo 9 na x minus 1 plus 7, nema potrebe sada ni zagradu da pišemo jednako je 4 puta 3 na x 3 na minus 1 i plus 1. I sad možemo malo opet to da uprostimo, možemo sve ovdje da pomnožimo sa 4, prvo će biti 4 puta 3 na x minus 1 i onda sad množimo i ovu četvorku sa ovom jedinicom 4, puta 1 će biti 4, pa sve možemo prebacimo sa leve strane. Sad kad prebacujemo sa leve strane, sve mu ovome se menja znak, znači ovaj dobija predznak minus, imat ćemo 4 puta 3x minus 1 i ova plus četvorka koju prebacujemo također dobija predznak minus, a sa desne strane ostaje samo 0. Hajmo sada da ih poređamo po veličini, imamo 9 na x minus 1, minus 4 puta 3x minus 1, a ovdje imamo plus 7 i minus 4. Plus 7 minus 4 to je plus 3 i to treba da bude jednako nuli. Šta sad ovdje radimo? Mi ovu devetku možemo napišemo kao 3 na kvadrat. Znači to može bude kao 3 na kvadrat na x minus 1, minus 4 puta 3 na x minus 1 i plus 3 da je jednako nuli. Odnosno ovo možemo napišemo kao 3 na 2, x minus 1 minus 4 puta 3 na x minus 1 plus 3 da je jednako 0 i sada možemo da uvedemo neku smenu, ajde to možemo nastavimo i ovde, znači imat ćemo smenu da je 3 na x minus 1 jednako t i samim tim će ovo 3 na 2 x minus 1 zapravo biti jednako t na kvadrat dakle dobit ćemo da je to t na kvadrat minus 4 puta t plus 3 jednako 0, možemo da rešimo kvadratnu jednačinu t1, 2, a možemo i da rastavljamo na činjice, ovdje imamo t na kvadrat, ovo minus 4t da napišemo kao minus 3t minus t i plus 3 da je jednako 0, pa iz ova prva dva recimo zajedničko izvučemo t, a u zagadi ostane t minus 3 i onda iz ova druga dva izvučemo zajedničko minus 1, a u zagradi će ostati t minus 3, da je jednako 0, i imat ćemo da je to dakle t minus 3 što množi t minus 1 da je jednako 0. Dakle, vi možete ovo da rešavate pomoću one kvadratne načine t1, 2. Ovo je neki drugi način rešavanja. Dobit ćemo prvo rešenje da je t jednako 3 ili drugo rešenje da je t jednako 1 to ga ovde sam malo požurio, dakle ovdje bismo rješavali ovu jednačinu da je t minus 3 jednako 0 i dobili bismo ovo, a ovdje bismo rješavali jednačinu t minus 1 da je jednako 0 i dobili bismo ovo i sad onda samo vratimo smenu. Dakle naša inicijalna smena je bila da je 3 neks minus 1 jednako t pa ćemo umjesto tog t da pišemo za početak ovu trojku kao prvo rješenje odnosno kad vraćamo smenu pisat ćemo jedinicu kao drugo rješenje. I sada kako to možemo dalje da radimo, dakle 3 na x minus 1 je jednako trojci, trojku možemo napišemo kao 3 na prvi, zanemarimo osnove, imat ćemo da je x minus 1 je jednako 1, odnosno x će biti 1 plus 1, x će biti jednako 2 jer ovu minus jedinicu kad prebacimo sa desne strane dobije se plus jedinica, a sa druge strane imamo da je 3 na x minus 1 jednako, ovu jedinicu možemo napišemo kao bilo koji broj na nulti stepen, pa mi ćemo da uzmemo da je taj broj trojka, da bi nam se poklopila osnove jer nam treba osnova 3, znači jedinicu ću napisati kao 3 na nulti, opet izostavimo ove osnove, imat ćemo da x minus 1 je jednako 0, odnosno x će biti jednako kada ovu minus jedinicu prebacim, postaće plus jedinica, dakle x će biti jednak 0 plus 1, x će biti jednako 1 i to je drugo rješenje ove naše načine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!